Dobro večer, poštovani gledatelji. U Hagu je završila rasprava u povodu hrvatske tužbe protiv Srbije za kršenje konvencije o sprečavanju i kažnjavanju genocida i srpske protutužbe. U ovoj emisiji pokušat ćemo približiti što se događalo u Hagu i kakve aspekte presuda ili cijeli slučaj može imati na buduće odnose Hrvatske i Srbije. S nama su u splitskom studiju ministar pravosuđa Orsat Miljenić. Dobro večer. Dobro večer. A u zagrebačkom studiju odvjetnik Veljko Miljević i povjesničar dr. Ante Nazor. Dobro večer. Dobro večer. Ministre Miljeniću, kada ste dolazili u Hag prije početka procesa, rekli ste Hrvatska je ovdje došla govoriti istinu, iznijeti svoju istinu, a na sudu je da presudi. Jeste li zadovoljni kako smo iznijeli svoj postupak? Apsolutno. Radi se o postupku koji je počeo prije 15 godina, počeo je 1999. Mi smo odradili silan posao. Mislim da svi vi koji ste pratili događaje u sudnici ste se osvjedočili koliko je pravni tim kvalitetno predložio sve dokaze, iznio ih, obrazložio svoje činjenice i s druge strane pobio ono što je navodila suprotna strana. Mi smo jednostavno bili, ja bih rekao, u lakšoj poziciji zato što je istina na našoj strani. Dakle, mi znamo što se dogodilo. Nijedan naš vojnik, niko nije prešao s hrvatske strane na srpsku da bi tamo počinio nekakav zločin. S naše strane genocida nikad nije bilo i nama je to bilo jednostavno. Drugoj strani je bilo to puno problematičnije jer i sami znaju što su činili i koje su razmjeri onoga što se dogodilo u Hrvatskoj. Ovo je bitno. Bitno je zbog žrtava. Mi moramo znati da Haški tribunal je odigrao svoju ulogu, ali mi nismo do kraja zadovoljni procesuiranjem onoga što se dogodilo u Hrvatskoj. Nikome ne može uvjeriti da nije trebalo procesuirati vrh JNA i za događaje u Vukovaru i za čitav niz drugih zločina. To je ogroman propust što nije napravljeno. Pred našim sudovima teško je procesuirati zbog nedostupnosti tih zločinaca, odnosno osoba protiv kojih bi se vodili postupci. Dakle, ovo je bila na neki način i zadnja prilika da mi pokušamo to iznijeti pred jednim međunarodnim forumom i da ostavimo zapravo pisani dokaz što se stvarno dogodilo. Vidjet ćete, danas je objavljeno na internetskoj stranici suda, sutra će već biti na webu našeg ministarstva. Znači sve ono što smo prikupili, tisuće izjava svjedoka, tisuće dokumenata, karte, prilozi, sve je to skupljano, kažem, kroz ovih 15 godina. Bitno je reći da ako je u jednom projektu do sada u Hrvatskoj su sudjelovale zapravo sve vlade, a kažem od 1999. do danas, to je ovaj. Jedna ga je počela, druga ga je nastavila, treća ga je nastavila, četvrta ova ga završava. Dakle, tu smo bili sjedinjeni, tim je odlično radio. Ja bih se htio zahvaliti svim ljudima s naše strane koji su u tome sudjelovali. Od početka do kraja. Svaki je dao svoj doprinos. I sada možemo mirno reći da smo napravili sve ono što smo mogli. Na sudu je da odluči. Sud je postavio vrlo visoke standarde. Vi znate da i BiH nije uspjela u svojoj tužbi. Dakle, to jesu visoki standardi. Ali mislimo da smo mi pokazali i dokazali da je u Hrvatskoj počinjen genocid od strane Srbije, da je Srbija odgovorna za to i da će to sud utvrditi. Istovremeno da smo u potpunosti osporili srpske navode da bi sa strane Republike Hrvatske bio počinjen genocid. Evo, ministre, sada ste rekli da će uskoro biti objavljeni svi podaci, a kako je to bilo u Hagu možemo pogledati u prilogu kolege Branimira Farkaša koji je sve događaje pratio. 17 sudaca Međunarodnog suda pravde u Hagu ulaze na usmenu raspravu hrvatske tužbe za genocid 15 godina nakon što je podignuta. Hrvatska je tužila Srbiju 1999. godinu dana nakon završetka mirne reintegracije Istočne Slavonije, dok je na vlasti u Beogradu još bio Slobodan Milošević. Sa novim je srpskim vlastima aktualna koalicija SDP-a i HNS-a razmatrala povlačenje tužbi, no toga se odustalo. Srbija nije ispunila uvjet, dala podatke o još više od 800 ljudi za čiji se grob ne zna. Razotkrila je samo jednu masovnu grobnicu sa 80-ak tijela. Gradovi i sela u istočnoj Slavoniji, koje su zauzele snage pod zapovjedništvom JNA, bili su poprišta zvjerstva. To nisu bili nasumični napadi na etničke Hrvate. Nije to bilo izolirano kršenje međunarodnih humanitarnih zakona. Bio je to plan šire političke i vojne borbe.
Šefica hrvatskog pravnog tima ipak je iznenadila promatrača samo tjedan dana nakon što je hrvatska ministrica Vesna Pusić u Beogradu u društvu Aleksandra Vučića izjavila kako sadašnje vlasti na obje strane nisu krive za događaje 90-ih, već njihovi prethodnici. Srbijanski predsjednik Nikolić u nedavnom intervjuu porekao da je i u Srebrenici izvršen genocid. Nije se odrekao ni svog polumentora Šešelja ni njegovih zločinačkih postrojbi. To je odraz stava radi kojeg smo započeli ovaj postupak. Tomislava Nikolića Šešelj je osobno u Hrvatskoj 1994. proglasio četničkim vojvodom, a on je u izjavi 2008. rekao kako se te titule neće nikad odreći. Njihova politika danas je politika suradnje, ali repovi ostaju. Za agresiju se nikad nisu ispričali, a Nikolić je prije samo nekoliko godina još tvrdio da je Vukovar srpski grad. Pred ovim je najvišim svjetskim sudom, jedinim koji može suditi državama, bilo moguće drugu državu tužiti samo za genocid, pa se Srbija dugo nadala da će se sud proglasiti nenadležnim, smatrajući da zločini u Hrvatskoj svojim razmjerom ne mogu biti genocid, osobito nakon što je slično stajalište zauzeto u presudi za BiH. BiH je naime tužila Srbiju još 1994. za vrijeme trajanja sukoba. Sud je presudio da je genocid počinjen samo u Srebrenici, a ne u cijeloj BiH, te da nema dovoljno dokaza da je Srbija bila ta koja ga je organizirala i poticala. Kad se sud proglasio nadležnim za hrvatsku tužbu, Srbija je podigla protutužbu za genocid protiv Hrvatske, navodno počinjen tijekom Oluje, kad je oko 200.000 Srba napustilo Hrvatsku. Hrvatski predsjednik Josipović sam je javno ustvrdio da hrvatski sudovi nisu još nikoga osudili ni za jedno ubojstvo Srba tijekom operacije Oluje. Što više, taj se datum i dalje slavi kao nacionalni praznik u Republici Hrvatskoj. Ako je nepomirljiv stav Vesne Crnić-Grotić i kritika sadašnje vlasti bila iznenađenje, srpski je istup bio još veće. Srbija se tijekom svoje obrane i protutužbe vratila u retoriku 90-ih. Milošević je, kažu, želio održati Jugoslaviju. SAO Krajina bila je legitimna tvorevina, a Franjo Tuđman bio je fašistički diktator koji je želio istrijebiti Srbe. U analima genocida, etničkog čišćenja i zvjerstava rijetkost je da se može izdvojiti jedan sastanak poput onog Brijunskog, gdje je pripremljen i raspravljen plan etničkog čišćenja. Slavna je iznimka nacistički sastanak iz 1942. kad je isplanirano takozvano konačno rješenje židovskog pitanja. Do prave pomirbe može doći samo na temelju istine, kazala je završno Vesna Crnić-Grotić. Očito je da je Hrvatska još frustrirana što nikad nije izričito zaključeno da je bila žrtva agresije. Sticaj je to mnogih okolnosti i držanja međunarodne zajednice u to doba, koja teško priznaje svoje pogreške. Hoće li i ova presuda utvrditi povijesnu istinu o događajima 90-ih kako bi se oni mogli ostaviti povijesti? Sigurno je jedino da će sud teško moći donijeti presudu koja bi zadovoljila obje strane. Naime, netko mora biti kriv. Hrvatska je otišla dalje, članica Europske unije, ima demokratske institucije i visoku zaštitu manjinskih prava. Srbija želi to isto, ali teško će to postići uz nastavak negiranja odgovornosti. Presuda sama po sebi ne može donijeti pomirenje ukoliko svoju krivicu osuđeni doista ne prihvati. Pri tome je ono sudu formalno najvažnije, zbog čega on i zasjeda, presuda o visini ratne odštete, zapravo najmanje važno. A evo sada pokušavamo doći u Haag do predsjednice hrvatskog pravnog tima, gospođe Jane Šperom. Dobro vam večer. Dobro večer. Evo, ja se prvo ispričavam što sam sumnjao, odnosno imao određene dvojbe kako ćete predstaviti hrvatsku tužbu. Bili ste izvrsni i čestitam vam na tome. Hvala vam lijepa i lijepi pozdrav od cijelog hrvatskog pravnog tima koji je ovdje pred Međunarodnim sudom pravde zastupao hrvatske interese. Gospođo Špero, danas je jedan od zastupnika Hrvatske, Filip Senc, istaknuo da je predsjednik Srbije William Šabaz odustao od puno točaka optužnice koju su podigli kao protutužbu protiv Hrvatske. Možemo li Šabazu zahvaliti na određenim dijelovima koje je zaista tamo iznio? Naime, prikazao je hrvatski narod genocidnim isto onako kako je to radila srpska propaganda prije početka sukoba. Pa tako je, danas je naš predstavnik profesor Filip Senc u jednom velikom dijelu odgovarao na ono što smo u drugom krugu čuli od profesora Šabasa. Profesor Šabas i općenito pravni tim Srbije je znači u drugom krugu odustao od puno onih teza koje su zastupali vezano uz njihovu protutužbu. Naime, naše je stajalište i bilo što smo im i u prvom krugu rekli da same činjenice i dokazi pokazuju da je protutužba Srbije protiv Hrvatske
Hrvatske neosnovana. Tome u prilog naravno ide presuda oslobađajuća generalima Gotovini, Markaču i Čermaku i prvostupanjska presuda išla u korist hrvatskom predmetu kao i druge sve činjenice koje smo naveli. Ono što smo danas mi objasnili još posebno je razlika u stajalištima profesora Šabasa koja je iznosio 2002. godine u svojoj knjizi gdje je izričito rekao da je Milošević odgovoran za ono što se događalo 90. godina na području Jugoslavije, za razliku od onog stava što smo mi nazvali novom verzijom profesora Šabasa 2014. gdje je onako zaista na jedan način koji nije bio primjeren ovakvom jednom sudu, Međunarodnom sudu pravde, predstavljao što se događalo. Pa između ostalog, Hrvate je usporedio s nacistima sastanak na Brijunima sa sastankom u Vanzeu, što je zaista izašlo iz okvira čak i njihove protutužbe. Tako je, to je, evo mogli bi reći, mi smo očekivali kako je Srbija najavljivala da će nas iznenaditi s nekim činjenicama. Iznenadili su nas samo s tom jednom retorikom koja je bila ispod razine očekivanja, uspoređivati naciste i holokaust sa Brijunima, s operacijom Oluja koja je bila oslobodilačka operacija, potpuno legitimna, kojom se stalo na kraj jednom udruženom zločinačkom pothvatu kakav je bila Republika Srpska Krajina i zapravo koja je bila preduvjet za i Dejtonski sporazum i uspostavu mira na području bivše Jugoslavije. Zaista niko nije očekivao da bi netko mogao povući takve argumente. Međutim, ako ste pratili, mi smo odgovorili na to. Hrvatski pravni tim se uvijek zadržao na pravnim i činjeničnim elementima koji su bitni i ono što je i danas u našim govorima bilo rečeno, hrvatski pravni tim je svoju ulogu vidio kao pomoć sudu da dobije one činjenice koje su bitne za odlučivati u ovom predmetu. Gospođo Špero, puno hvala na ovom javljanju i pozdrav svim predstavnicima Hrvatskog pravnog tima. Toliko iz Haga. Hvala vama, lijepi pozdrav. A evo sad idemo u zagrebački studio. Gospodine Miljeviću, ono što ostaje prijeporno, ono što Srbija ističe kao prijeporno, to je nadležnog suda za ono što se događalo prije 27. travnja 1992. godine kada je proglašena Savezna Republika Jugoslavija. Sud je odlučio 2008. da je mjerodavan za tužbu, ali ovo razdoblje je ostalo još uvijek neriješeno. Pa mislim da nije ostalo neriješeno upravo zato što je 2008. godine sud stao na stajalište da je nadležan za tužbu. Prema tome, od 1999. do 2008. pa nije baš da se nije ništa radilo po tužbi Hrvatske. Hrvatska tužba je 1999. napisana. U međuvremenu se sud, taj isti sud bavio drugom tužbom gdje je 26. veljače 2007. donijeta prva presuda koja je itekako značajna, u kojoj su raspravljena sva pitanja prejudicijalnog značaja za tu tužbu, za taj predmet. Ja sam tu presudu tada čitao 2007. Ona je izuzetno kvalitetno napravljena, vrlo je opsežna i kada je nakon presude po tužbi BiH protiv Srbije za djelo genocida počinjeno na teritoriju BiH, sud raspravljao i ta pitanja nadležnosti, onda je sasvim sigurno da je i ovo pitanje riješeno 2008. godine, onog časa kada je sud zauzeo stajalište da je nadležan za tužbu. A mislim da jedan drugi datum, ja znam za ovo pozivanje Srbije na 21. travanj 1992. To je Žablješki ustav. Apsolutno. Ja mislim da je za ovo pitanje ovog nadležnosti ovoga suda daleko važniji datum 8. listopada 1991. godine nego li što je bitan datum 21. Tako je. Upravo to nakon saborske odluke o samostalnosti Hrvatske od 25. lipnja 1991. godine imali smo od 7.7. 3 mjeseca moratorija na tu odluku i onda 8. listopada uobličene saborske odluke, mislim da ih je bilo 4, koje govore o tome, o raskidanju i sveza sa Jugoslavijom, raskidanju sveza sa i proglašenje Jugoslavenske narodne armije neprijateljskom vojskom i iz tog, ja mislim, datuma se izvodio zaključak o postojanju međudržavnog sukoba na teritoriju Republike Hrvatske i o tom se apsolutno sud očitovao 2008. godine. Potpuno jasno da Srbija pokušava to razdoblje do travnja
1992. godine pokrenuti. To bi učinio svako. Pitanje sukcesije je prilično uvijek složeno pravno pitanje. I uvijek svaki nasljednik, svaki sukcesor za ono što mu odgovara priznaje da je sukcesor, a za ono što mu ne odgovara on kaže da je tu diskontinuitet, da je tu prekid državno-pravne veze u ovom slučaju i da za to on ne može odgovarati. To je bilo jedan očekivani stav Srbije. Doktore Nazor, kada gledamo povijesno što se dogodilo u Hrvatskoj i prije tog datuma hrvatskog osamostaljenja, počinjeni su zločini. Ipak oni najteži zločini počinjeni su poslije toga. Govorimo o Vukovaru i Škabrnji, recimo, koji su bili najviše isticani. Tako, ali ja bih naglasio, iako Badinterova komisija isto tako od 8. listopada datira razdoblje sukcesije, ja bih ipak naglasio 25. lipnja tu odluku o neovisnosti, jer su se strašni zločini počinili već u srpnju mjesecu na Banovini. I tu počinje ta nesretna spirala zločina koje su srpske snage počinili u Hrvatskoj. Ono što je nesumnjivo i drago mi je, čuli smo ovdje i naše predstavnice u Hagu, što je danas gospođa Vesna Crnić-Grotić naglasila, da se jednostavno ne može izjednačiti odgovornost srbijanskog i hrvatskog vodstva, bez obzira koliko to neki pokušavali nametnuti. I ono što je vrlo jasno navedeno, to je ta odgovornost Srbije za rat u Hrvatskoj, a poslije i u Bosni i Hercegovini. Mislim da nakon svega što se dogodilo u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, neko ipak za to mora odgovarati. Oni koji su došli u Vukovar, u Knin, u Petrinju i rekli ovo je Srbija, oni su imali logističku podršku i imali su izravnu vezu sa Beogradom. Nesumnjivo je, dakle, svi dokumenti i memoarskog i pisani izvori, i memoarskog gradiva i pisani izvori pokazuju da iza svega stoji zapravo srbijanska politika. I zato mi je važno i vjerujem da nakon ovoga procesa u Hagu i nakon svih onih argumenata, dokumenata, izvora koji su navedeni u ovom procesu, da će i svjetskoj javnosti biti mnogo toga jasnije što se događalo u Hrvatskoj. Ponavljam, po ne znam koji put, uzrok ovom ratu je velikosrpska politika. Dakle, ona se može pratiti od 19. stoljeća, ali ovo ne govorim slučajno jer je i srpski tim u Hagu iznio neke svoje teze koje su vezane za kronologiju, pa onda možemo naglasiti taj kontinuitet. Ono što su bili ciljevi kroz ova 2 stoljeća, to je da svi Srbi moraju živjeti u jednoj državi i da ta država svoje zapadne granice ima duboko na teritoriju Republike Hrvatske. I ono što smo vidjeli posebice tijekom 1991. godine, tijekom okupacije gotovo 1/3 hrvatskog prostora, ti strašni zločini koji su počinjeni, a potom pratimo i dokumente koje imamo na raspolaganju iz 1992., 1993., 1994. koji govore o stanju na okupiranom području. Nesumnjivo je, dakle, da bi iz tog područja Hrvati jednostavno bili, mogu tako reći, istrebljeni, ne bi ih više bilo. Takva je bila politika koja se provodila na okupiranom području. I mislim da su to činjenice koje jednostavno su nepobitne. Ministre Miljeniću, srpski predstavnici su rekli da Hrvatska nastavlja s demoniziranjem Srbije tijekom svoje prezentacije. Slažete li se vi s tom ocjenom? Već sam vam rekao na to. Prvo, argumentacija druge strane je išla, zapravo potvrdila je ono da kad nemate argumenata onda govorite svašta. Tako i oni su koristili argumentaciju jer očito dokaza stvarnih nisu imali i ne mogu ih imati. Načelno, u principu me ne zanima što su oni i kako su postavljali. Mislim da nas to ne treba brinuti. Ono što je bitno, mi nikog nismo demonizirali. Mi smo došli i rekli ono što se dogodilo. Ono što se dogodilo, ako hoćete, utvrdio je i Haški tribunal. Mi smo se pozivali i na čitav niz presuda tamo. Srbija se nije imala ni na jednu presudu pozvati u odnosu na Hrvatsku, jer takvih presuda nema. Dakle, to je ono što je objektivna istina. I ponavljam, niko iz Hrvatske nije prešao na drugi teritorij Srbije da bi počinio neki zločin, a obrnuto je bilo, kao što se svi sjećamo, sjetimo se samo onih tenkovskih kolona koji su kretali iz Beograda na Vukovar, cvijeća koje je bacano i tako dalje. Dakle, to su bila ta vremena, mi se ne trebamo vraćati u to vrijeme, ali naša dužnost je bila prikazati ono što se dogodilo, odati na taj način i pijetet žrtvama, dati im satisfakciju i zapravo inzistirati na tome da se konačno počne priznavati ono što se stvarno dogodilo. Da se počnu procesuirati ratni zločini i u Srbiji. To je jedno otvoreno pitanje. Vi znate da je, recimo, evo, prije ovog postupka
2 velike presude za Lovas i Ovčaru su Srbi pale, jedna na Vrhovnom sudu, druga na Ustavnom. Dakle, mi zapravo ni tu nemamo pravorijek u ovom trenutku, što je po nama nedopustivo obzirom na zločine koji su se počinili. I ono što ćemo mi napraviti pod svaku cijenu, a sigurno ćemo pričati i dalje u ovome, je to da će svi koji su počinili zločine biti kažnjeni. Ako neko misli da se može sakriti pod državljanstvom u Srbiji, prije ili kasnije će odgovarati, ili u Hrvatskoj ili tamo. Uvjeti koje smo mi morali proći na ulasku u EU su apsolutno za nas bili prihvatljivi. Hrvatsko društvo postupa i na način, i mi kao vlada, i prethodne vlade su tako postupale. Svaki zločin se mora istražiti i kazniti bez obzira ko je ga napravio. I to očekujemo od Srbije. I to će morati napraviti. Mogu oni sad navoditi što god hoće u ovoj protutužbi, ići u povijest. Međutim, susjedi smo, moramo živjeti zajedno, ali ako je neko počinio zločin, tu nema vaši i naši. Taj se mora procesuirati. I mi nećemo dopustiti da bilo ko ostane nekažnjen. Sve ovo što se dogodilo, vi ćete ovdje vidjeti koliko smo toga evidentirali. Vidjet ćete strašne slike koje će izaći van, koji su, nažalost, ljudi pretrpili i preživjeli. Zato će neko odgovarati. Ovo je samo jedan segment gdje mi tražimo odgovornost države, ali mi ćemo ustrajati na odgovornosti pojedinaca. Jer ko je počinio ratni zločin na našem području, taj će odgovarati. Ili u Hrvatskoj, Srbiji ili negdje drugdje. Gospodine, izvolite. Već sam se bojao da nas je ministar udaljio od teme i otišao na nešto što je uvijek opasnost kod kaznenog djela genocida. O tome je puno napisano. Kazneno djelo genocida koje zovu zločin nad zločinima, najveći zločin i tako dalje, najteže kazneno djelo, ima taj čuveni dualitet u sebi, to dvojstvo, da za njega mogu odgovarati i države, ali mogu apsolutno odgovarati i pojedinci i skupine. Za pojedince i skupine su nadležni drugi sudovi, a ovaj sud je nadležan samo za države. Ministar je u ovome ponijelo ga je očito, i otišao je na to da nijedan zločinac ne smije ostati nekažnjen, i to je normalno, to je odlično. I da najavljuje te procese za sve one koji su počinili zločine, a još nisu procesuirani. Tu je sreća da tu pravnih problema nema, jer genocid, 3 vrste ratnih zločina i ona djela koja su člankom 5 statuta Međunarodnog kaznenog suda, to je opet 3. sud kojeg večeras sad prvi put spominjemo, koji je formiran 1998. godine, koji je nadležan za zločine genocida, zločine protiv čovječnosti, ratne zločine i zločine agresije. Svi ti nabrojeni sva ta nabrojena djela, svi ti nabrojeni zločini ne podliježu zastari. Dakle, nema nikakvih negativnih procesnih pretpostavki, to jest jednostavno nema zapreka, i ja sigurno sam taj koji plediram za tim da svi zločinci moraju biti kažnjeni, ali tema ovoga večeras je ipak kolektivna odgovornost države. Tu je važno govoriti o tim elementima, a za pojedinačne zločine mislim da odavno na ovom području kasnimo, a i da ICTI, to jest MKSU, zaista nije poduzeo sve i procesuirao sve one koje je trebalo procesuirati za pojedinačne zločine na ovom području od 1991. pa do 1995. Sad da se ne udaljimo od te teme, izvolite. Upravo u kontekstu ovog pitanja koji ste vi postavili, a dijelom i što je gospodin Miljević rekao, mislim da je ovaj proces bio potreban i zbog stava sadašnje Srbije, prije svega zbog činjenice da 3 najmoćnija političara današnje Srbije su upravo zagovarala one granice koje sam spominjao duboko na teritoriju Republike Hrvatske. Nažalost, i ove izjave koje čujemo ovih dana nisu daleko od toga, i mislim da, i nadam se barem da će i ovaj proces u Hagu, ali čuli smo danas iz nekoliko priloga iz Beograda da ipak javnost tamo nije upoznata sa ovim dijelom činjenica koje je hrvatski tim podastrio, tako da se bojim da će to opet biti jednosmjerna ulica. Ali upravo zbog toga mislim da je važno bilo na ovom procesu ponoviti neke činjenice, prije svega zbog svjetske javnosti, a nadam se da će glas o tome doprijeti u Srbiji. Jer to je upravo i rečeno danas u završnoj riječi naše zastupnice, da ako ćemo graditi budućnost, onda je moramo graditi na zdravim temeljima, a to je prije svega pravedan odnos prema povijesti. Mislim da ono što je srpski tim u Hagu predočio
u ovom procesu da je neodgovorno, prije svega je netočno, a zašto kažem da je neodgovorno? Nema odgovornosti ni prema činjenicama, nema se odgovornosti ni prema svom narodu, a tvrdit ću nema odgovornosti ni prema budućim hrvatsko-srpskim odnosima koji, ponavljam, moraju se temeljiti na činjenicama i ničem drugom. Ministre Miljeniću, sad smo čuli da srpski mediji nisu dovoljno bili upoznati sa onim što se događalo i nije praćeno suđenje. Koliko ste zadovoljni načinom na koji su hrvatski mediji pratili ovaj proces u Hagu? Pa mogu reći da sam zadovoljan. Praćenje je bilo vrlo dobro, korektno. Ako hoćete, praćeni su argumenti i naši i druge strane. Mislim da je tu pokazana jedna nepristranost u iznošenju svega, u prenošenju onoga što je gore iznošeno, i mislim da je hrvatska javnost imala priliku za dobar uvid u onome i što smo mi navodili i dokazivali, što je dokazivala druga strana. I ovo što je gospodin Nazor rekao je jedan od problema, jer svrha ovog postupka je bila prikazati što se dogodilo. Meni je žao ako u Srbiji on nije praćen i ako nisu činjenice predočene, jer to je osnova za buduću suradnju i odnose da budu zdravi, je to da svi znamo što se dogodilo. Odlazak što se dogodilo srpskom timu u prošlost, lamentiranje nekoliko desetljeća unazad, zapravo ponavljanje neke retorike koja je i dovela do ovog, je bilo potpuno neprimjereno i kontraproduktivno upravo u odnosu na te buduće i zapravo naše stvarne odnose koje imamo. Sada se vratimo tužbi za genocid, odnosno vrlo visokim kriterijima koji su postavljeni u procesu Bosne i Hercegovine protiv Srbije. U tome je problem, jer Međunarodni sud pravde je u toj tužbi, u tom predmetu utvrdio da je u ratu u BiH počinjen samo djelo genocida u Srebrenici. Za taj zločin nije osuđena Srbija. Srbija nije proglašena odgovornom. Ali to je samo jedan dio medalje. Svi zaboravljaju ime i prezime, naziv ove konvencije. Naziv konvencije je o spriječavanju i kažnjavanju zločina genocida. U tom nazivu je sadržano sve što je potrebno znati o temi. Ali i u presudi... Tako je, radi korekcije, sad sam napravio uvod i hoću upravo tu poentirati. 2007. 26. veljače je Međunarodni sud pravde oglasio Srbiju krivom za kazneno djelo zločina, ali nečinjenjem, što nije spriječila Srebrenicu i nije kaznila počinitelja zločina u Srebrenici. Dakle, za oba dva elementa počinjenja genocida koja su sadržana u nazivu konvencije. Prema tome, osim sudjelovanja u genocidu, to je samo jedan od 5 oblika počinjenja kaznenog djela genocida, ne s obzirom na radnju. S obzirom na radnju vam je u članku 2. A u članku 3 vi imate da nije samo genocid, počinjenje genocida kažnjiv, nego je kažnjiv sporazum o počinjenju genocida. Kažnjivo je izravno i javno poticanje na počinjenje genocida, što su gotovo svi smetnuli s uma. Nakon toga, pokušaj genocida je kažnjiv i sudioništvo u genocidu. Mi dakle imamo 5 oblika radnji počinjenja, ne po načinu počinjenja, nego po stadijima izvršenja i po obliku sudjelovanja u tome koji su kažnjivi. A samo počinjenje je tek jedan od tih 5, a imamo još 4 jednako ravnopravno kažnjiva djela počinjenja genocida. I Srbija tamo nije u cijelosti oslobođena. Ali sad da pojednostavimo temu. Ja sam pred mjesec i par dana za Al Jazeeru sa vrlo uglednim sugovornicima sa druge strane govorio o temi i rekao sam vrlo jasno, što bi me ovdje u Hrvatskoj moglo izvrći velikoj kritici, da onda nisam završio sa konkluzijom koja apsolutno nama kao hrvatskoj strani odgovara, da Srbija vjerojatno ne bi išla na sve ovo što tamo iznosi i da bi srpska tužba, srbijanska tužba bila protutužba daleko opasnija da je
proces Gotovini i Markaču završio na onaj način kao što je to prvostupanjski suđeno, pa je u tom smislu i članica našeg tima učinila jednu grešku u svom izlaganju i rekla da nam je i prvostupanjska presuda išla u prilog. Ne, ona nam nije išla u prilog. Ali u jedan dio je... O tom potom. Drugostupanjska nama apsolutno ide u prilog i ja sam tada vrlo jasno rekao, onog časa kada je vijeće drugostupanjskog suda pod predsjedanjem suca Merona donijelo preinačavajuću presudu, preinačilo prvostupanjsku presudu Orija i njegovog vijeća i oslobodilo odgovornosti Gotovinu i Markača za ono što se dešavalo u Oluji, tog časa je srbijanska tužba izgubila svu težinu. I tog časa su oni naravno koristili sve što mogu, ali što nema razinu ozbiljnih dokaza. Ali, eto, moram upozoriti da sam tada rekao još jednu stvar, da je ovdje kod nas u Hrvatskoj, nažalost, malo bilo zapaženo to da je negdje istovremeno, u vrlo malom vremenskom razdoblju, drugostupanjsko vijeće MKSU-ICTI-a pod predsjedanjem isto Merona donijelo i oslobađajuću presudu za Perišića. Perišića presuda je vrlo značajna za pokazivanje odgovornosti. Naime, utvrđeno je da je Perišić ne samo naoružavao i opremao, nego i davao direktive, ali da nije imao potpunu kontrolu nad svim dijelima. Tako je, točno. To je bila suština toga. Ima li to kakve veze s ulogom generala Perišića sa nekim stranim silama ili je to van svake rasprave u sudu? Vi imate izreku, vi imate tenor presude, jeli? A ovo sve su naše primisli koje nama mogu objašnjavati motive donošenja nečega. Ali kad vi imate res judicatu, pravomoćno presuđenu stvar, a to je u slučaju drugostupanjskih preinačavajućih presuda odmah, ta pravomoćna presuda smatra se istinitom i ona obavezuje. Res judicata pro veritate habetur, a mi o njoj možemo privatno misliti šta god hoćemo. Perišiću ipak suđeno u Hagu, ovo je pitanje za... Ali ovo što je nama jako važno, onog časa je sasvim sigurno, kad je MKSU u drugostupanjskom vijeću preinačio presudu Gotovini i Markaču i oslobodio ih odgovornosti, tog časa je srbijanska tužba za genocid ostala bez 90% argumentacije. Zašto sam ja postavio to pitanje? Jer imao sam priliku učiti i malo ispoznati što je to taj pravni proces i koliko se tu jedna logika može razlikovati od metodologije koju koristimo mi povjesničari. Vi ste ovdje sada i raspravljali o mjerodavnosti i nadležnosti od 27. travnja 1992. godine. A meni su to, znači to je pravno pitanje. To su inače Srbijanci stavili i kod Bosanaca. Mislim, to nije... I oni su rekli da njih ta konvencija uopće ne obavezuje. Ali što god... Čak do 2001. su tvrdili dok nisu potpisali, dakle formalno potpisali, zanemarujući ono država u nastajanju i slično, da ne ulazimo previše. I vi imate onda vrlo lijepo obrazloženje te presude gdje kaže da je tužena strana propustila ispuniti svoje obaveze da spriječi kazni genocid koje proističu iz konvencije, zbog čega postoji njena međunarodna odgovornost. SFRJ je bila u obavezi da surađuje sa MKU, SRJ, Savezna Republika Jugoslavija, bila u obavezi da surađuje sa MKU najkasnije do 14. decembra, to je za nekažnjavanje, a prije toga za nespriječavanje. Vrlo lijepo obrazloženo. Je to ono što želim reći, kako god presudilo, da li ima nadležnost ili ne, naravno to će se poštivati u onom političkom smislu, ali meni ostaje činjenica da ista ekipa je vukla konce i prije 27. travnja i nakon. Da recimo Jugoslavenska narodna armija i vojska Jugoslavije, razlika je samo u promjeni imena, a isti efektivi, vojarne, tenkovi, zrakoplovi djeluju i prije i poslije. Dakle, praktično činjenice pokazuju da je taj projekat, čije je sredstvo bila JNA za provođenje, da je djelovao i prije i poslije. Učinili su stvari bez obzira kako su se zvali onda i tada. Ja gledam još neke doduše prvostupanjske presude koje oslobađaju odgovornosti neke ljude iz službe državne bezbednosti Srbije za koje mi imamo dokumente. Vrlo jasno pokazuju ti dokumenti da su oni organizirali ovdje kampove, da su organizirali dopremu oružja,
da su jedinice, specijalne jedinice, znači MUP-a Srbije djelovale zajedno sa specijalnim jedinicama Krajine u Slavoniji, u Hrvatskoj, dakle, i tako dalje, i tako dalje. I sad, bez obzira kakva je bila i ta drugostupanjska presuda, za mene ostaje u činjenici da su oni duboko involvirani, kako ćemo mi nazvati, kojim imenom to, ali ostaje u činjenice da je neosporno Srbija imala jedan plan, da je taj plan nastojala provesti uz pomoć JNA i što god sud presudio, to ostaje u činjenice. Dakle, ono što stalno ponavljamo, je li genocid ili nije, ok, to je pravno pitanje, ali je činjenica da je izvršena agresija, da je uzrokovala tu agresiju velikosrpska politika, znamo cilj i znamo da su područja Hrvatske bila okupirana, na kraju krajeva to potvrđuju i rezolucije UN-a, kao što mislim, ako sam dobro razumio, i ova odluka o nadležnosti iz 2008. Međunarodnog suda jasno pokazuje da to bio međunarodni sukob. Ministar Miljanić je rekao, to svi znamo, gdje se taj sukob odvijao. Dakle, neko je tu agresor, a u Hrvatskoj se rat vodio. Znači, tu su neke stvari koje meni neovisno o sudskim presudama daju za pravo da zaključujem kao povjesničar o nekim stvarima, jasno, bez uporabe ovih pravnih termina. Dakle, to je ono gdje samo sam htio upozoriti kako dolazi do razlika u nekim. Za mene su činjenice temeljene na dokumentima, na izvorima, cjelovito sagledanim izvorima, uzimajući u obzir cjelovit proces, a sudske presude su jedna druga dimenzija koja je meni... Nazor, ovakav tip procesa vam ide na mlin ovome. Sve ovo vi što govorite povijesno paše u ovakvoj vrsti procesa, gdje vi imate, evo, mjesec dana aktivnog suđenja, a onda godinu dana mogućnosti listanja toga o čemu vi govorite. Ali sad imamo pitanje za ministra Miljanića. Govorili smo o ulozi JNA u svemu i hrvatska je predstavnica konstantno isticala da niti u Srbiji niti jedan visoki časnik JNA nije uopće procesuiran. Međutim, neki su u Hrvatskoj optuženi, kao što je bio optužen i čelnik KOS-a Jugoslavenske narodne armije, general Aleksandar Vasiljević. Hrvatska je predala te dokumente srbijanskom tužiteljstvu, međutim, proces nije pokrenut. Što mi možemo u tome napraviti? Dakle, postoje mogućnosti našeg djelovanja na dvije razine. U pravu ste da je ta osoba i još dvije, koliko se sjećam, mislim da je jedna u međuvremenu preminula, da su prikupljeni dokazi da je to temeljem sporazuma između dvaju tužiteljstava predano srbijanskom na postupanje. Oni postupali nisu. Nakon toga naše državno odvjetništvo pokrenulo je pred nadležnim sudom u Osijeku zahtjev za suđenje u odsutnosti, prihvaćenje i to suđenje će biti održano u Hrvatskoj. Dakle, sudit će se u odsutnosti. Tu će se izvesti svi dokazi, svi svjedoci. Problem je u nedostupnosti, zato smo i pokušali prvo ostvariti mogućnost suđenja u Srbiji, budući da on njihov državljanin, da oni po Ustavu ne mogu izručivati. Međutim, ponavljam, mi ćemo ovdje, kako stvari stoje, dakle, državno odvjetništvo naravno postupa, ja neću prejudicirati nikakve ničije radnje. Međutim, u Hrvatskoj će se, kako sada stvari stoje, provesti taj postupak. Ukoliko presuda bude osuđujuća, mi ćemo poduzeti sve mjere da bi se ta osoba osigurala, znači, na području Republike Hrvatske. Srbija, sa svoje strane, prije ili kasnije će takve osobe morati izručiti. Ako misli i kad uđe u Europsku uniju, krajnje postoje će Europski uhidbeni nalog, pa će morati po toj liniji izručivati i svoje državljane. Dakle, svi oni, ponavljam ono što sam prije rekao, koji misle da će ih državljanstvo spasiti od izručenja, prije ili kasnije odgovarat će pred našim sudovima, ako to ne bude, pred sudovima u Srbiji. Doktore Nazor, uloga JNA je nedvojbena, bila sad ste spominjali, ali uloga KOS-a je posebno jako bitna. Upravo, da, kao organizatora, kao onoga koji je provodio sve, ali upravo ovo, vrtimo ovu priču, dakle, nema presude. Ali postoje izvori i postoje činjenice. Znači, mi opet imamo dovoljan, bar mi povjesničari, dovoljan prostor. Neće me niko uvjeriti da ne postoji odgovornost Veljka Kadijevića, Živote Panića, Blagoja Adžića kao ministra obrane Jugoslavije, Kadijevića kao Blagoja Adžića, načelnika generalštaba, i kao Živote Panića, načelnika, znači, prve vojne, odnosno armijske oblasti, za sve ono što se događalo u Istočnoj Slavoniji, posebice u Vukovaru. A nijedan od njih nije... Ako se mogu ovdje... Pardon. Može. Samo izvolite, ministre. Ovo što govori gospodin Nazor, apsolutno se slažem. Dakle, mi imamo jednu apsurdnu situaciju gdje, i možda širim temu, ali mislim da treba spomenuti ulogu tribunala u ovom svemu, koji zapravo u ovom slučaju pokazao potpuno nedosljednost. Na primjeru Vukovara, gdje su sa strane agresora, dakle sa srbijanske strane, upotrebljena sva moguća sredstva od zrakoplovstva do riječne mornarice,
oni su ostali na jednoj vrlo niskoj razini kod optuživanja. Dakle, iako je po zapovjednoj odgovornosti, po svim njihovim konceptima koji su primjenjivali, bilo sasvim razvidno da razina odgovornosti ide do samog vrha. Dakle, to su upravo imena koje je gospodin Nazor spominjao. I tu je propust i to je ono što nama sada nedostaje u ovim postupcima. Dakle, JNA je u tome sudjelovala, neko je zapovjedao s tom JNA i ti ljudi moraju odgovarati. Nas ne zanimaju. Naravno da trebamo procesuirati uvijek i ove uvjetno rečeno niže razine, ali najviše razine su o tome odlučivale, vodile su to i zato moraju odgovarati. I pripremalo se to. Spomenuo sam ovdje ulogu KOS-a, doktore Nazor. KOS, služba KOS-a od Vasiljevića na niže organizirali su pokolj na Ovčari. Ako ga nisu počinili, teritorijalci su suđeni u Beogradu, što je ministar rekao, te presude su ukinute i na Vrhovnom sudu, a ova druga na Ustavnom sudu. Što sada? Vi ste rekli da dokaze imamo i da dokaze možemo prikazati. Pa, jutro ste imali isto jedan specijal gdje je gospođa starešina vrlo lijepo prikazala i koncizno, dakle, utemeljeno što se događalo, nema smisla ponavljati, ali mislim taj paradoks da vi nakon sve te organizacije, nakon KOS-a, nakon ljudi koji su imenovani, koji su znali svako odrađivao svoj posao, razvrstavali su, pa je rekla je sestra Binazija, je rekla da su dolazili sa ceduljicama, oni su jasno, ja kad gledam sada malo te borce koji su branili Vukovar, koji su se završili u bolnici, na koji način, znači znali su sve o njima, neko je to razvrstavao, neko je stavio iza toga. I vi nakon svega toga osudite jednog Hadžića, stavite na njegova leđa odgovornost za Vukovar. Za mene to... Ili Dokmanovića koji... Biću pristojan pa neću... Za mene je to smiješno, blago rečeno. Ili Ovčaru, suditi za Ovčaru, a uopće ne uzeti kontekst Vukovara, znači suditi Šljivančaninu, Mršiću i Radiću i Ovčaru, kao da nije dio cijelog tog događaja vezan uz Vukovar. To su za mene neobjašnjive stvari kao za povjesničara koji stvar mora gledati cjelovito. I ja se nadam, dakle, bez obzira opet na presude, svi ti dokumenti koji postoje, na kraju to sjajno memoarsko gradivo i Borisa Valjovića, i Veljka Kadijevića, i admirala Mamule vrlo jasno govore što se događalo, tko je preuzeo prvo kolektivno predsjedništvo, a onda i JNA, kako se lomio Kadijević, koji su datumi bili prijelomni, gledajući što se događalo u Sloveniji i povlačenje JNA iz Slovenije, ko je naredio uopće Kadijeviću da osigura srpski teritorij. Ja se sjećam ovog izlaganja srpskog tima, kaže, niti jedan dokument ne možete uopće dokazati da je bilo ko od visokih dužnosnika Srbije utjecao na JNA. Onda uzmite Jovićevu knjigu i kad je počeo sukob u Sloveniji, imate sastanak i vrlo jasnu naredbu Milošević prema Kadijeviću, imaš osigurati srpske teritorije u Hrvatskoj, točno na ovim točkama koje spomenjemo. Dakle, to su stvari, ili Mamula koji kaže Kadijević je podlegao pritisku srbijanskog vodstva i potpuno se stavio na njihovu stranu. Na kraju krajeva stalno ponavljamo svjedočenje ministra za vjerska pitanja Dragojlovića koji tamo krajem 9. mjeseca onim ljudima koji su se razbježali jer su doživjeli težak udarac kod tovarnika Ilače pa su dezertirali, pa im on objašnjava u Srbiji zašto Srbija ne može imati svoju vojsku, jer oni traže od njega da im odgovori na pitanje koji je ratni cilj Srbije, što oni rade u Hrvatskoj, traže da se formira srpska vojska jer ne vjeruju više JNA oficirima, oni kaže ne možemo imati srpsku vojsku jer bi onda Srbija bila kriva, dok je JNA u Hrvatskoj mi na neki način odrađujemo, a Srbija nije kriva. To isto ponavlja Jović u svojoj knjizi. Imate intervju Šešelja u Benkovcu gdje on objašnjava tamošnjim borcima da ne diraju JNA, jer JNA odrađuje ono što je cilj Srbije. On sam kaže, oni su skinuli petokraku, nama ne diraju kokarde, mi smo u Vukovaru odrađivali pješački, ono što su oni odrađivali s tenkovima i topovima. Na kraju krajeva to u Lušcu govori i Arkan. Dakle, imate na niz dokumenata i naravno iza toga ne stoje skladištar Hadžić. Iza toga stoji vojni vrh, stoji srbijansko vodstvo i stoje KOS. I jutro ste spominjali i te logore u Srbiji koje nažalost ni danas ne priznaje srbijansko vodstvo, a bili su. Meni je jednostavno cinično slušati kako oni kažu u Srbiji u logorima nikome se nije dogodilo ništa. Ja sam neki dan promovirao knjigu jednog logoraša, a vi kad pročitate onaj dio što je on proveo ne samo u logorima koje su organizirali JNA, nego i Srbija, recimo u KP domu u Valjevu,
To su strašne scene. Što su ti momci tamo proživjeli, to se ne može čitati. Da bi onda srpski tim rekao nije nikome se dogodilo ništa. Mislim, evo, to su stvari, kažem, na koje moramo reagirati i ja se nadam da će ipak ova Srbija koja postoji jedan krug ljudi u Srbiji koji vrlo jasno zna što se događalo, ima hrabrosti pisati o tome. Ja sam neki dan odgovarao na pitanja na taj način da sam citirao knjigu Srđe Popovića, praktično sva pitanja i sve ovo o čemu mi govorimo, on je to sažeo u svojoj knjizi, vrlo jasno je naveo i dokaze i datume. Prema tome, kad takva Srbija bude dominirajuća, takva opcija politička, ja vjerujem u budućnost odnosa i nadam se da ćemo taj dan ugledati što bliže, jer nikome nije u interesu da postoji neki nemir, da postoje neriješeni problemi, ali kažem, prošlost se jednostavno mora riješiti, činjenice se moraju znati, javno prikazati, suočiti se sa njima i onda možemo ići u budućnost. Nažalost, povijest je to pokazala i tekako bezbroj puta koliko je pogubno ako prešućujemo neke stvari. I sada možemo govoriti o svjedocima. Mi, naime, novinari koji smo bili u Hagu na Međunarodnom sudu, morali smo potpisati da nećemo govoriti o svjedocima i njihovim svjedočenjima. Jedna od svjedokinja nas hrvatskoj strani bila je i gospođa Biserko, koju vi jako dobro poznajete. Je, da. Ja sam nekoliko godina, 5-6 godina bio zamjenik predsjednika Hrvatskog Helsinškog odbora, jel? Tako da i po toj liniji znam ko je gospođa Biserko. I ovo što doktor Nazor kaže, ne bih htio demantirati ni jednu riječ. Srđa Popović je bio jedan od najuglednijih odvjetnika na području bivše Jugoslavije. Izuzetno stručan odvjetnik na području kaznenog prava. Na koncu konca 86. godine u Zagrebu je on branio Artukovića u čuvenom procesu. I od trolista branitelja se zaista on izuzetno iskazao na najtežim pitanjima primjene prava 86. na događaje iz 41. do 45. što vam je dosta ovako složeno pravno pitanje. Prema tome izuzetno sam cijenio Srđu Popovića, ali on nije ni povjesničar ni političar. Za mene i ta knjiga sasvim sigurno doktoru Nazoru može biti nešto iz čega on crpi određena svoja saznanja i može biti povijesno vrelo, povijesni izvor. Ali ovdje u sudskom procesu mi imamo dokazna sredstva koja su predviđena sudskim pravilima. To su iskazi svjedoka. Sonja Biserko je, čini mi se, rekla isto ovo što je doktor Nazor zadnjih 3 minute govorio o pretvaranju jugoslavenske vojske u srbijansku vojsku i koliko mi se čini, ja sam nedavno gledao jedan dio prikaza Borislava Jovića, njegovih memoara. Nešto sam čuo o memoarima i admirala Mamule i čini mi se da je to doktor Nazor vjerno citirao, ali opet kažem, daleko je važnije ono što je kao svjedokinja rekla gospođa Biserko. A da potpuno umirim dušu doktoru Nazoru sa pravnog stajališta, sve ovo što on govori, jedan dio nije od neposrednog interesa za temu ove emisije, nego za temu kažnjavanja ratnih zločina koji su počinjeni u bilo kojem od ovih oblika koje sam vam počinio. Genocida, protiv čovječnosti, ratnih zločina, agresije i tako dalje. Ali ovaj tip suđenja, gdje smo mi imali jedno izuzetno aktivno, dinamično suđenje od 4 tjedna ili 4,5 tjedna, dakle mjesec dana, gdje se izlaže sadržaj toga, mislim da hrvatska tužba obiluje daleko većim brojem dokaza od srbijanske koji su priloženi, neki tu koji su pisali o tom procesu za vrijeme procesa, govore o 5.000 dokaza, neki o 3.000 dokaza, ali uglavnom par tisuća dokaza sasvim sigurno ima. Ovaj tip gdje se sve to iznese u mjesec dana, ali onda jedno izuzetno kvalificirano, stručno, neovisno, potpuno neovisno sudsko vijeće od 15 sudaca plus 2 ima priliku da to
provjeri svaku riječ koja je rečena, da pogleda svaki dokaz. Oni nisu prisiljeni da moraju objaviti presudu kao što to u običnim redovnim sudskim kaznenim postupcima ide, da ti čak zakon nalaže da moraš u 8 ili 15 dana, da eventualno negdje u najtežim slučajevima možeš produljiti te rokove. Oni imaju na raspolaganju onoliko vremena koliko njima treba da ovo sve provjere. Dakle, to je suđenje, to je takozvani dokumentirani sudski proces pretežnim dijelom, gdje oni zaista mogu koristiti bezbrojne izvore utvrđivanja činjenica. S time da ja opet onda ću pojednostavniti na kraju, mislim da će najvažniju ulogu o tome ipak imati doneseni judikati pred MKSU, pred Haškim tribunalom, u predmetima koji su tamo suđeni, a tu je Hrvatska opet u neusporedivoj prednosti pred Srbijom. Bližimo se kraju emisije, pa sada opet idemo u Split. I Krstić i tako dalje. Mislim da je to čak važnije. Ministre Miljeniću, hoće li ovaj proces pogoršati odnose Hrvatske i Srbije kako su mnogi najavljivali? Dakle, ja ne očekujem pogoršanje, upravo suprotno. Mislim da svaki ovaj proces vodi kao utvrđivanju onoga što se stvarno dogodilo i on predstavlja jednu zdravu osnovu za građenje daljnjih odnosa. Mi jesmo susjedi, orijentirani smo jedni na druge, surađivati u mnogo čemu moramo, međutim isto tako nekakvi standardi koji su postavljeni, prvenstveno vladavine prava, procesuiranje ratnih zločina. Mi moramo uvijek voditi računa, tu su žrtve, ljudi koji su stradali, ljudi koji moraju dobiti satisfakciju. Niko od nas ne želi da nam ratni zločinac živi negdje u blizini. Želimo zapravo da oni koji su to počinili budu procesuirani. To su hrvatska stajališta, to je Hrvatska dosad provodila u praksi kroz bezbrojne primjere procesuiranja, znači i vlastitih građana, ako hoćete i pripadnika naših snaga, znači Hrvatske vojske i Hrvatske policije. I to je standard na kojem ćemo mi inzistirati da ga provede i Srbija. To ćemo insistirati na njihovim pregovorima sa Europskom unijom. Moramo doći do toga da možemo pogledati unazad što se dogodilo, da možemo nepristrano ustanoviti ko je kriv za nešto i to je osnova za dobre buduće odnose. Odnose koji su suradnje, odnose u koje zapravo možemo naći nekakve zajedničke točke i oko njih raditi. I zato mislim da je dobro da je došlo do ovog postupka. Bilo je pokušaja mirne nagodbe. Uvijek smo svi i ovdje prisutni, evo i kolega Miljević će se složiti, uvijek smo svi, siguran sam, za to ako se nešto može riješiti izvan suda da se riješi. Međutim, naši uvjeti koji su postavljeni su bili postavljeni. Oni nisu ispunjeni s druge strane. Mi smo čitavo ovo vrijeme se spremali za ovo i radili na tužbi. Dakle, mi nismo se spremali za odustanak. Mi smo se spremali za ovo što se dogodilo. I kažem, nakon ovoga možemo biti zadovoljni, napravili smo dobar posao, moramo čekati odluku suda. Međutim, velika je vrijednost, evo, bit će objavljeni svi naši dokumenti, u jednoj mjeri redigirani da bi se zaštitio identitet žrtava i svjedoka, ali sve ostalo će biti vani, bit će isto tako i srpski dokumenti. Povjesničari moći će raditi na tome, moći će pisati povijest, proučavati što se stvarno dogodilo i svi ćemo zajedno čekati pravorijek suda. Dok povjesničari dobiju te dokumente, poslije toga će pravnici moći izučavati na koji način je donesena presuda, a mi završavamo, poštovani gledatelji, posebnu emisiju o procesu koji se vodio pred Međunarodnim sudom u svezi hrvatske tužbe protiv Srbije za kažnjavanje genocida, za nekažnjavanje genocida i srpske protutužbe. Puno vam hvala na pozornosti.